Akciju su pokrenule i organizirale studentice biotehnologije Karla Pavlović i Lea Radošević u suradnji s gradom Rijekom, a sav prikupljeni prihod namijenjen je izgradnji senzornog parka u Riječkom centru za autizam. Kuglica će biti jedinstvena i personalizirana upravo po tome što će građani u nju moći napisati svoju želju i božićnu poruku, a pri skidanju samoga bora u siječnju iste će kuglice biti dodijeljene drugim građanima te će se na taj način zakružiti cijela priča. I dok su kuglice dobrih želja ove godine prvi puta na granama Riječkog bora, drugi dio akcije naziva Lampioni dobrih želja doživjet će drugo izdanje i to 16. prosinca. Princip je isti, nakon donacije od 20 kuna, ovdje na ovoj upravo ovoj kućici će si građani moći osigurati lampion. Znači na dan puštanja 16.12. od ujutro od 9 sati do nekih 16.30, a nakon toga ćemo se prebaciti na Riječki terminal i tamo će se znači s tim kuponom moći podignuti lampion i u 19 sati je puštanje. Lani je u zrak odletjelo 500 lampiona, a zbog velikog interesa građana ove će godine biti osigurano njih čak 3000. Riječani su već jutro skrenuli kititi svoj bor. Volim uvijek podržati svaku humanitarnu akciju, a mislim da ovakvu akciju koju su mladi ljudi potaknuli i proveli velikog srca zapravo trebaju svi građani podržati. Pogotovo u situacijama kad smo izražavali na društvenim mrežama nezadovoljstvo borom, sad je ovo zaista prilika da damo osobni pečat cijeloj ovoj adventskoj priči u Rijeci. Ja radim u jednoj udruzi koja radi s djecom s teškoćom u razvoju i ponašanju. Pa isto činimo dobre djela na taj način, pa sam se odlučila i ovako pomoć. Studenti biotehnologije su u kućici na Korzu danas i sutra od 9 do 19.30. Na raspolaganju je 300 kuglica. Donacijom 20 kuna i vi se možete priključiti akciji i napisati poruku i dobre želje koje će u siječnju razveseliti nekog od nas.